samom pokretu moći ćemo čuti ovdje od govornika koji će nam predstaviti sam pokret, predstavit ćemo u čemu je on novost, sve ono što on novo donosi i nakon toga imat ćemo priliku da ako postoji neko pitanje ili da se u drugom dijelu da možemo razgovarati, da se možemo susresti sa vama, da možemo biti jedno druženje zajedničko i da oni koji budu eventualno zainteresirani za tanju suradnju, da mogu se zadržati, ostati i dobiti informaciju na koji način mogu pomoći. Ja bih sada najavio ovdje kao prvog govornika gospodina Hrvoja Hitreca, poznatog književnika, te vas evo molim da ga... Dobar večer. Ja govorim u ime Hrasta, ali i u ime Hrvatskog kulturnog vijeća, koje je jedna od sastavnica Hrasta. Kakvi smo mi ljudi u Hrvatskom kulturnom vijeću? Evo vidjeli ste i znate prekrasni reljef u Svetoj Matki Slobode, to je djelo Kuzme Kovačića. Dakle, on je jedan od naših članova. Jedan od članova upravnog odbora je biskup Gospić-Kosenjski, Mile Bogović. Dakle, tu je niz književnika, likovnih umjetnika, filmskih umjetnika, kazališnih umjetnika, ali i niz pravnika, niz povjesničara, niz vrhunskih znanstvenika u prirodnim znanostima i humanističkim znanostima. Dakle, mi djelujemo već godinama, ali osjećamo kako se stvari kvare u Hrvatskoj. Pokušavamo djelovati na način da se borimo tekstovima, da se borimo prosvjedima, da se borimo apelima, ali naravno da to sve nije dovoljno. I zbog toga smo zajedno sa ostalim udrugama, strankama koji imaju slične programe odlučili krenuti sa jednim novim političkim pokretom kojega smo nazvali Hrast. Hrast ne samo zato što je Hrast tablo koji spaja Hrvatsku od Srijema do Boke Kotorske, nego i zato što je to kratica za hrvatski rast kojemu smo predani i koji ćemo ostvariti zbog toga što su stvari krenule u Hrvatskoj toliko loše. Nastala je takva provalija između vlasti i naroda da se mora, kao svaki puta u povijesti čovječanstva, stvoriti jedan pokret koji će onda pročistiti političku scenu i dovesti među upravljačke strukture ljude koji su inače u svakodnevnom, u profesionalnom, u obiteljskom životu, koji su predani onim načelima koja su humanistička, koja su kršćanska prije svega. I takvi ljudi, takvi čestiti, moralni, odgovorni ljudi jedini mogu izvući Hrvatsku iz ove krize, a ta kriza je duboka. To nije samo gospodarska kriza, to je duboka politička kriza, to je duboka kriza razmišljanja o budućem putu Hrvatske, o strategijama koje u ovom trenutku uopće ne postoje, o hrvatskoj samostalnosti koja je dovedena u pitanje, jer na kraju krajeva Sveta Matki Slobode, mi smo se tukli, mi smo se borili za slobodu, naravno i za samostalnu hrvatsku državu, naravno i za sve ono i za sve one kojima ćemo ostaviti ovo što sada imamo. A hrvatska samostalnost je dovedena u pitanje. Samostalna hrvatska država praktički više ne postoji. Opet jedanput se slušaju upute, slušaju se ucjene iz drugoga centra, koji se ne zove Zagreb,
I drugi centri se sada zovu Brisel, zovu se Haag, zovu se London. Dakle, Hrvatska je pretvorena u jednu drugorazrednu državu koja još ima atribute države, ali je sve više kolonija. Ona osnovna temeljna načela na kojima se zasniva politički pokret rast u vrijednostnom smislu, to su zapravo 10 zapovjedi Božjih. Mi od toga polazimo i mislimo da je to i dovoljno. U smislu hrvatskog nacionalnog i kulturnog identiteta potpuno smo jasni. Dakle, i taj identitet se dovodi u pitanje, pa i srž toga identiteta, hrvatski jezik, ako ste pratili zadnje događaje, ako ste pratili da dolazi do toga da Ministarstvo kulture Republike Hrvatske financira knjigu u kojoj se tvrdi da hrvatski jezik ne postoji. Onda je to samo dno dna i onda je to znak, mislim da svi zajedno moramo krenuti i da svi zajedno moramo vidjeti dokle su nas dovele ove hrvatske stranke, ne samo SDP, nego i ova stranka koja još uvijek ima ime one stranke koja je bila pokret svojedobno i koja je dovela do stvaranja samostalne Hrvatske države do Hrvatske slobode. Dakle, ono što mi više ne želimo, koliko god se sada moderna demokracija i zasniva na strankama i na načinu da se kroz stranke dobiju predstavnici naroda, ove stranke sada postojeće su jednostavno iznevjerile narod i više im se ne može pokloniti povjerenje. Pa mi nećemo onda stranku, mi nećemo imati jednog karizmatičnog vođu koji će se nametnuti i koji će onda prije izbora odrediti nekakve liste, izborne liste, nekakve ljude, ne po tome koliko vrijede, nego po tome koliko su poslušni, koliko mu odgovaraju, kao što smo vidjeli sada u najbližoj povijesti kako to završava. Mi želimo nešto sasvim drugo, ne želimo stranke, mi želimo ljude. Mi želimo ljude, a takvih ljudi ima. Mi ih možda i ne znamo još sada, ali takvi ljudi će se javiti, takvi ljudi će biti prepoznati jer su prepoznati u svakoj sredini i oni će doći onda na liste rasta. I doći će tako da će u jednoj predkampanji, u jednom predstavljanju, da će narod sam, da ćete vi odlučivati o tome tko će doći na listu i koji će biti redoslijed na listi. I smatramo da upravo tako možemo dobiti na kraju takozvanu vlast, upravljače Hrvatske, koji nas neće izdati. Kad sam počeo sa spominjanjem biskupa Popovića, koji je moj prijatelj, on vrlo često priča jednu gorku šalu, a ta je da Isus ne bi mogao imati posljednju večeru u Hrvatskoj. I to zato jer bi ga izdali već za doručak. Ljudi koji će na ovaj način biti predstavnici Hrasta na izbornim listama, za njih sigurno možemo, a već sada u samom početku reći, da nas neće izdati.